vas. Gospodin Lovrić je upravo komentirao da bi se vas trebalo pitati o kupovini glasova. Pa koji je vaš komentar na njegovu? Ja glasove ne kupujem, ja se predstavljam građanima i vjerujem da ću dobiti njihova povjerenja. A taj model, taj način razmišljanja, očigledno stanuje u glavi gospodina Lovrića. To nije naša politika, niti naš način rada. Je li to nešto što zapravo svi koji su na vlasti rade, bez obzira radilo se o lokalnoj vlasti ili o vladi kad god ulaze u kampanju? Dakle, ja ovdje govorim danas i moje kolege zamjenici o nezakonitom zapošljavanju. Suprotno odluci gradske skupštine donesene na zadnjoj sjednici. Dakle, oglušavanje kompletno od toga. To mislim da je potpuno jasno da je nezakonito, mislim da je i nekorektno i da je nemoralno. Tako da takvu praksu ja sigurno ne podržavam. I zato ju kritiziram danas ovdje. I želim da građani znaju za to. Evo, mi smo jasno rekli da nema zapošljavanja izvan plana koji postoji. Dakle, donesen je plan za gradsku upravu, donesen je plan za trgovačka društva. Rekli smo i zabranili smo zapošljavanje izvan tog plana. Dakle, izvan tog okvira koji postoji, zaposleno je 10 djelatnika u gradskoj čistoći i oko 20 djelatnika u ZET-u. Dakle, to je ono što do sada znamo. Gospođa Pavičić-Vukičević je obišla sve zaposlenike, sve podružnice holdinga, obećala im je da će sve ostati isto ako je nastave podržavati. Gospodin Lovrić komunicira sa sindikatima, obećao je im da će u mjesec dana riješiti sve probleme koje nisu uspjeli riješiti godinama. Dakle, ovdje se radi o direktnoj kupovini glasova, upravo novcem svih građana grada Zagreba koji su uplatili novac u proračun. Dakle, grad Zagreb je odlučio temelj preko domova zdravlja, odnosno vijeća domova zdravlja, isplatiti retroaktivno za ostatke svih onih povećanja za isplatu osnovica plaća od 6% iz perioda prosinca 2015. do prosinca 2016. i 4% povećanje osnovice plaća za siječanj 2017. godine. Problem je što to nije obveza grada Zagreba, to je obveza države. Problem drugi je što time zapravo samo isplaćujete onim odabranima.